i čiriličnom pismu. Iz 1185. Znači, niti je crkva srpska, niti je jezik srpski, nego je grčko-istočna crkva. To je bio običajni naziv tada za pravoslavne crkvi. I čirirično pismo. Dakle, kad je osnovana Hrvatska pravoslavna crkva u Hrvatskoj? U Austrijanskom carstvu je pravoslavna crkva osnovana, dobila autokefalnost godine 1707. I onda se je zvala Hrvatska pravoslavna crkva? Ne, tada se niti jedna pravoslavna crkva nije zvala, nacionalna. Da, nije koristila nacionalni predznak. Mm-hmm. Koristio se je naziv po sjedištu crkvenog poglavara. I tada je ta crkva po sjedištu tog poglavara nazvana Karlovačka arhijepiskupija. Sjedište je bilo u Sremskim Karlovcima. To je bilo hrvatske teritorije, dok nisu ga jugoslavenski hrvatski komunisti poklonili svojih braća srpskih komunista 1946. Banati baš. Nigdje niti reći na koji način i zašto baš taj dio, taj dio teritorije je poklonjen. A bitan je taj dio, ne zbog nekog drugog razloga, nego zbog pozivanja na Karlovačku arhijepiskupiju. Znači, poklanjajući ovaj dio hrvatskog teritorija Srbiji, poklanjen je cijeli pravoslavni dio hrvatske povijesti Srbiji. I postala to srpska povijest. Dakle, 1715. Kako ste rekli da je službeni? Sedma. Karlovačka arhijepiskupija. Karlovačka. Isključio, to je jedini službeni naziv. Da. Taj naziv se koristi do kada? Kad se naziv mijenja ili postoji li naziv Hrvatska pravoslavna crkva prije 1941. Postoji. Hrvatska, ali ne postoji niti Srpska pravoslavna crkva. Nema tog naziva. Znači, crkva Srbije, ali tada je crkva Jugoslavije, sama sebe naziva na ovaj način u svom ustavu iz 1947. A prije toga nju naziva na ovaj način zakon o Srpskoj pravoslavnoj crkvi iz 1926. Ali to je državni zakon, a ona je crkvena odluka. Prije toga tog naziva nema. Znači, nema Hrvatske, ali nema niti Srpske crkve. A postoji još nešto što je vrlo bitno i što moraju oni koji se bave crkvenom povešću znati. Znači, godine 1855. u Ateni je objavljena knjiga Sintagma po narudžbi carigradskog patrijarha. Velika je to knjiga, ima više od 700 stranice. A nama je bitno to da je u toj knjizi objavljen popis pravoslavnih crkava koje su u onom trenutku postojali. I tamo redni broj 7 ima. Dobro, samo sintagmu nisam ja pronašao. Pročitao sam, Crnogorci su pisali da postoji takva knjiga, ali oni su pisali samo o svojoj crkvi da je tada postojala. Pa sam morao pročitati knjigu da vidim koje su još crkve postojali u onom vremenu, na grčkom. E, redni broj 7 ima autokefalna crkva Austrijanske monarhije. Njen je poglavar blaženi sveti arhijepiskop Karlovački i patrijar gospodin Josif Rajačić. To je isti onaj koji dok je bio patrijarh hrvatski se je pokušao prikazati kao patrijarh srpski. Ali njemu je bilo to svjetovni titul. Aha, on kao da crkveni. Evo, carigradski patrijarh njega ne spominje kao patrijarh srpski. Nema. Piše blaženi sveti arhijepiskup Karlovački gospodin Josif Rajačić. Redni broj 6 je autokefalna crkva Cipra. Ne Ciprana. Nije po narodu, nego po državi. Redni broj 8 je autokefalna crkva Sinaja. Ne Sinajeca, nego Sinaja. Redni broj 9 je autokefalna crkva Crne Gore, ne Crnogoraca. Pa i ova o kojoj je reč, Karlovačka, i ona nije autokefalna crkva Austrijanaca, nego Austrijanske monarhije. Po državi je. U tom vremenu država Srbija ne postoji. Pa ne postoji i bilo kakva crkva Srbije. Nego na tom popisu u sklopu podružnice Carigradske patrijaršije postoje tri biskupije
koji sastavljaju arhijepiskupije Srbije, koje je podružnica Carigradske patrijaršije. Nije samostalna crkva. A ove koje sam ja nabrao, to su autokefalne crkve. Dakle,